Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. I s Duhom Tvojim. Kliči Bogu sva zemlja, opjevaj slavu imena njegova, podaj mu hvalu dostojnu. Aleluja. Draga braćo i sestre, dragi vjernici, draga djeco, danas smo se radosno okupili ovdje u našoj župnoj crkvi da bi čovjek proslavio spomen Isusove muke, smrti i uskrsnuća, da bi proslavio Eukaristiju. Svaki puta kada se okupljamo kao zajednica, sjećamo se toga što je Isus Krist učinio, ustanovio Eukaristiju i dao nama samoga sebe prisutno pod prilikama kruha i vina. Ali danas na poseban način naša župna zajednica raduje se zbog ovih 18 kandidata prvopričesnika koji će prvi puta primiti danas Isusa prisutnog pod prilikama kruha i vina. Dok izražavam njima dobrodošlicu i vas pozdravljam, sada pozivam predstavnika roditelja da dođe i da ih on pozdravi, njih i sve nas. Dragi naši prvopričesnici, radimo se danas s vama se ovdje prisutni, a posebno mi vaši roditelji i zahvaljujem Bogu za vas. Vi ste naša briga, ali naša velika radost. I unosite u naš obiteljski život svjetlo, ali strepnju. Sretni smo što smo se na krštenju predali Bogu. A posebna radost je kada primate ostale sakramente ispovjedi svetu pričestvu. Okupljeni kao pčele oko matice, budite uvijek u blizini Isusovoj. Hranite se njegovim tijelom i ostanite uvijek u milosti. Tada ćete biti blagoslov za sve nas, za naše obitelji, za crkvu i za naš dragi hrvatski narod. Molite danas za nas, da Isus bude središte naših obitelji. A naša će molitva biti upravljena Bogu za vas, da rastete u dobri mudrosti i milosti. Neka vas Isus po ovoj Eukaristiji učini sličnima sebi. Bogu blagoslovio. A sada pozivam Martinu, Romino i Ivana da nas oni isto tako pozdrave. Isuse dođi, moje te srce čeka, duše čista, bijela i meka. Svo vrijeme prošlo, učila sam nauk sveti, danas u kosti male bijele, primit ću Isusovo tijelo. Dođi, Isuse, miri, zatopli me bjelinom hostije svete. Uzmi me za ruku i proljeće moje povedi u svoju ruku. Dok je nebo slavilo, tiho si nam došao i na tvrdu slavicu, Kriste, ti si lepao. Sada k meni dolaziš, tu se duša moje, jel da ti podižem za prijestolje tvoje. Duhom svojim svetim nas Hriste preporodi, čuvaj vjeru našu, Otcu svoga služi. Ispovjedam se. Bogu se namučeno, imamo našo, da se riješi vrlo mnogo, mišu riječi djelom i propustom, moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju vas za djevicu, sve anđele i svete i vas braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovala se sve mogući Bog, opustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen.
vjernika u nadi da će uskrsnuti. Po Gospodinu našemu Isusu Hristu, Sinu Tvome, Bog isto Boživ i kralj Isu Duha Svetoga, Bog, posle vijeke vjekova. Ja
stane Isus posred njih i reče: mir vama. Oni, zbunjeni i prestrašeni, pomisliše da vide duha. Reče im Isus: zašto se prepadoste? Zašto vam sumnje oduzimaju srce? Pogledajte ruke moje i noge, da ja sam to. Opipajte me i vidite, jer duh tijela ni kostiju nema, kao što vidite da ja imam. Rekavši to, pokaza im ruke i noge. I dok oni od radosti još ne vjerovahu, nego se čudom čuđahu, onim reče: imate li ovdje što za jelo? Oni mu pružiše komad pečene ribe, oduzme i pred njima pojede. Na to im reče: to je ono što sam vam govorio dok sam još bio s vama. Treba da se ispuni sve što je u Mojsijevu zakonu, u prorocima i psalmima o meni napisano. Tada im otvori pamet da razumiju pisma, te im reče: ovako je pisano. Krist će trpjeti i treći dan ustati od mrtvih. I u njegovo će se ime propovijedati obraćenje na otpuštenje grijeha po svim narodima, počev od Jeruzalema. Vi ste tome svjedoci. I evo, ja šaljem na vas obećanje Oca svojega. Ostanite zato u gradu dok se ne obučete u silu odozgo. Riječ Gospodnja. Draga braće i sestre, draga djeco, mali je Perica završio 4. razred osnovne škole. Bio je najbolji đak u razredu. Imao je najbolje ocjene, primio je pohvalnicu i prvu nagradu. Mama Lucija samo da nije zaplakala od sreće. Perica je bio njezin najstariji sin od 4 njezine djece. Mlađa Peričina sestra završila je tek 1. razred. Bila je i ona odličan đak. Još mlađa čerka Danica imala je 4 godine, a najmlađi joj sin Luka navršavao je 1. godinu života. Tata je bio poštar, listonoša u Splitu i svaki dan iz Dugopolja, iz Dalmatinske zagore, putovao na posao u Splitu. Te večeri, kad je donio kući pohvalnicu i prvu nagradu, Perica je jedva dočekao očev povratak kući. Već na vratima pokazivao mu je pohvalnicu i nagradu. I normalno, otac je bio veseo i ponosan. Radovao se tako lijepom uspjehu svoga Perice, a tko i ne bi. Svaki bi se otac ponosio takvim sinom. Te večeri, kad su djeca već pozaspala, poštar Šime reče ženi Luci: makar smo siromašni i jedva vežemo kraj s krajem s ovom malom kućicom, komadićem vrta uz kuću i 2 koze, sutra ću potražiti neki dar za Pericu, pa makar 3 dana ništa ne jeo. I majka Luca se složila s ovom muževom odlukom. Sutradan nakon posla ode poštar Šime potražiti dar za Pericu. Pregledavao je bicikle što bi Pericu najviše razveselilo, ali u svoje male plaće nije mogao toliko odvojiti. Prošao je nekoliko dućana, ali sve što je bilo lijepo, bilo je i skupo. Gotovo razočaran, prođe pokraj jednog malog izloga i za oko mu zapne jedno malo zlatno srce. Uđe u dućan i upita za cijenu. Bilo je i to preskupo. Trgovac ga je promatrao i najednom mu kaže: ako ne možeš kupiti ovo zlatno srce, kupi ovo stakleno, ono je jeftinije. Trgovac mu pruži nekoliko malih staklenih srca. Otac Šime pregleda, pogleda i opazi jedno koje se nalazilo u sredini. Imalo je nešto kao malo dijete. Pogleda Šime malo bolje i opazi da u tom malom staklenom srcu zapravo jedan mali Isus
koji je raširio svoje male ručice s osmijehom na licu. Šimi se toliko svidjelo to stakno srce, te odmah upita trgovca za cijenu. To je jeftino, reče trgovac, vidite da je staklo staklo. Šime za mali novac, kupi to malo stakno srce. Došavši kući, dozove Pericu i reče, Pero sine, nisam imao novaca za biciklu, pa sam ti kupio samo ovo srce s Isusom, da znaš koliko te mama i tata volimo. Mali se Perica zagledao ono malo srce s Isusom u sredini pa reče, kad bih ja bio birao, ništa ljepše ne bih zabrao. To je najljepše što može biti malo srce s malim Isusom. To stakleno srce s Isusom toliko mu je prirast u srcu da ga više nikada nije ostavio. I kad je dalje išao u školu, i kad je bio u vojsci kao momak, i kad je postao profesor, to srce je ljubomorno čuvao i stalno ga nosio u novčaniku kao najljepši dar svoga oca. Danas je taj mali Perica profesor u jednom ličkom gradu, ima 4 djece i ono srce nosi u novčaniku. Draga djeco, nema ništa ljepšega od vašega srca. Danas je ono ljepše od zlatnog, srebrnog ili staklenog, jer u njega će se danas nastaniti pravi i živi Isus Krist. Doći će k vama u maloj biloj posti pod oblikom kruha i želi se zavijek nastaniti u sredinu vašeg maloga srca. Nema ljepšeg srca od srca s Isusom u sredini. Nosite ga uvijek kud god išli kao ovaj profesor Perica. Danas vi svoje srce s Isusom poklonite mami, tati, baki, djedu, bratu i sestri, svakom prijatelju i svakom čovjeku. Vjerujem da će biti radosni zajedno s vama, jer ćete imati Isusa u svom malenom srcu. Amen. Sada će naši prvopričesnici obnoviti krsna obećanja, ona obećanja koji su umjesto njih rekli njihovi roditelji kumovi, a sada su dovoljno zreli i veliki da sami obnove ta obećanja. Djeco, što ste kod svetog krštenja zaprosili od Crkve Božje? Vjeru. A što vam daje vjera? Život vječni. Ako hoćete doći u život vječni u nebo, vršite zapovjedi. Prva je, ljubi Gospodina Boga svoga svim srcem svojim, a druga, ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. Na putu nebo morate se boriti protiv grijeha na koji vas mami Boži neprijatelj đavo. Zato vas sada pitam, djeco, odričete li se đavla? Odričem. I svih njegovih djela? Odričem. Najbolji vođa na putu je sveta vjera. Djeco, vjerujete li u Boga Oca Svemogućega? Vjerujem. Vjerujete li u Isusa Krista? Vjerujem. Vjerujete li u treću božansku osobu Duha Svetoga? Vjerujem. Vjerujete li sve što nam Sveta Majka Crkva nalaže vjerovati? Vjerujem. Hoćete li uvijek biti dobra i poslušna djeca Svete Majke Crkve? Hoćete. Svemogući vječni Bože, naš nebeski Oče, pogledaj sa svog prijestora na svoje djecu. Čuj kako ih oduševljeno obećavaju vjernost. Slušaj njihov zavjet, kako žele uvijek biti tvojim. Vodi ih svojom svetom milošću kroz život. Ne daj da jedno od ove djece ostavi i zaboravi svog nebeskog Oca. Daj da im u svim burama života ostane netaknuta vjera, koju su kao tvoj dar primili na krštenju. Nekim se nikada ne okalja bijela halina čiste duše. Ti, Bože, sačuvaj da nikada ne pogaze svoj krsni zavjet. Sveta Majko Mario, neka ovo djecu uvijek prati tvoja ljubav, da ih jednom u svom majčinskom milosrđu dovedeš svom božanskom sinu u nebesku domovinu. To te molimo po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Sada slijedi molitva vjernika i prinos darova.
Dolazimo pred oltar u bjelinu, prinoseći bijelu haljinu skrštenja. Pomozi nam, Gospodine, živjeti vjeru što su je u naše ime obećali naši roditelji, kako bismo hodeći Tvojim putem stigli u Tvoje kraljevstvo. Dođi, Gospodine Isuse. Thank you.
Господину нашему. Zahvaljujemo ti što si nas pozvao da stojimo pred tobom i tebi služimo.
smirno te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, u savršijoj ljubavi, zajedno s papom našim Benediktom i biskupom našim Josipom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usluše u radiju uskrsnuća i svih koji preminuše u tom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života, s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, tvojom Sinu. O Kristu i s Kristom i Bogu Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvo Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Amen. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo sebe govoriti. Bože naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu tako i na zemlji. Hrub naš svakani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izvoj nas, molimo, Gospode, od svih zala, daj milosti u miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blažnu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljestvo i slava i moć u vijekove. Gospode Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj daje. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego mir u svoje crkve. Dare mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. Amen. Mir Gospodi bio vazda s vama. I s duhom tvojim. Pružite znak mira jedni drugima.
Zvonce bilo zvoni, u crkvi nas ono zove, i čak kad Gospa draga čeka da nam dijeli blagoslove. U naručju stoji Isus, prenubljeni dižući ruke, šapće tiho, dođite svi k meni u mamu. Thank you.
Martinu, Petru, Mariju i Miriju da dođu ispred i da oni isto nama nešto kažu. Tebi, Kriste, umom srcu, svom se dušom klanjam. Zato tebi svoje mlado srce i sam život ja poklanjam. Ti mi dušu čisto čuvaj, nebeskom je grijeh i hrana. Da ozmote biti tebi mili, svetim stavno. Premili Isuse, hvala što si na pričest nas zvao. Tvoja nam je ljubav dala što nam nitko ne bi dao. Premili Isuse, hvala što si nas ljubio tako. U nama je radost java, osreća svaki bi plako. Ispuni se ovo danas moja davna želja. Primila sam prvi put svoga spasitelja. Tu sam želju u svom srcu nosila odavna, to je bila moja težnja, moja briga glavna. Prvi put imam pričestno glavno, Krist nam gosta, kruh života, sama ljubav i dobro. Hostija sveta bijela u naš život došla cijelo. Postali smo sveti novi, Bože, ti nas blagoslovi. Ti nam dušu čisto učuvaj, na veskom je krijepi hran, da uzmognemo biti milim, svetim stan. Sada slijedi zahvala Isusu. Molitva Isuse maleni. Zahvala Isusu. Isuse maleni, prijatelju moj, danas i uvijek uzame stoj. Ruku mi pruži, Bogine ti, ti me od zala očuvaj svih, a nebeska majka nek me trajno prati, tvoja dobra Isuse, a i moja mati.
svoju zaštitnicu i majku. Za svoju zaštitnicu i majku. Svojih obitelji. Svojih obitelji. Presveta djevice. Presveta djevice. Uzmi u svoje ruke. Uzmi u svoje ruke. I svoje srce. I svoje srce. Naš život. Naš život. I sudbinu svih ljudi. I sudbinu svih ljudi. Vodi nas srcu Tvoga Sina. Vodi nas srcu Tvoga Sina. I Spasitelja našega Isusa Krista. I Spasitelja našega Isusa Krista. Daj da u njemu nađemo. Daj da u njemu nađemo. Poslije ovog života. Poslije ovog života. Oproštenje. Oproštenje. I da uđemo. I da uđemo. U vječno blaženstvo. Vječno blaženstvo. Amen. Amen. Ja ljubav svakog dana veća.
pomolimo se. Pogledaj, Gospodine, svoj narod, ti si ga obnovio tajstvom vječnog života, daj mu da dostigne slavne raspadljivosti u uskrsnuću tijela po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Zahvala roditelji vama koji ste darovali i odlučili se za dijete i vaša djeca danas. Eto, primili su po prvi puta sakramenat prepričesti Eukaristi. Zahvaljujem djeco vama na strpljivosti i odvažnosti. Budite tako dobri kad ste sad mali i sigurno ne se niko žali da budete veliki, budite tako dobri. A zahvaljujem častnoj sestri koja vas je eto učila i pripremala za prvo pričest. Zahvaljujem vašim učiteljima i učiteljicama u školi koji vas isto tako pripremaju. Zahvaljujem svima vama na svjedočanstvo života i zahvaljujem i pozdravljam frat Stjepana, domaćeg sina iz Svetinanovca, njegov nečak, danas se primio ovdje prvo pričest, pa zato nam se pridružio. Eto, hvala njemu što je isto tako uzveličao o naše župno slavlje. Danas kad pristupamo prvi put k stolu Tvom, daj da čisto srce damo i Tebi Bože poklanjamo, dajemo Ti cijelo biće, jer Ti si nama sve to dao. Zahvalno nam srce kliče i svećenika Tvog pozdravljaš. Puno hvala našoj časnoj sestri Karmen, što nas je lijepo pripremila. Od sveg srca hvala. Sad se vidim, gospodin. Ajde, pogledaj časno. A sada ćemo zazvati Boži blagoslov. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Blagoslovio svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Bogu hvala.